Torta sa dunjama iz komputa sastojci za koru 3 jajeta, 5 kašika šećera, 4 kašike brašna, 1 kašika kakaa, 1 kesica praška za pecivo, 1 kašika ulja, za krem 500 ml mleka, 1 puding od čokolade, 3-4 kašike šećera, 1 kašika kakaa, 50 g čokolade, za kuvanje 100 g margarina i još jedan tegla kompota od dunja dva kesice šlaga u prahu priprema za koru penasto umutite i jaja sa šećerom, dodajte ulje i na kraju mešavinu brašna, kakaoa i peciva. Sve sjedinite špatulom i pecite koru na 180 minus 200 stel, oko 20 minuta. Za kremu u mleko rastvorite puding i kakao, da nema grudvica, dodajte šećer i skuvajte puding. Pri kraju kuvanja dodajte čokoladu, pa kada se otopi, sklonite sud sa vatre. U prohlađen dodajte margarin i sve zajedno umutite mikserom. Ostavite da se ohladi, koru stavite na tacnu za služenje pa je prelijte sa malo soka iz kompota. Preko kore nanesite polovinu krema, pa preko njega dunje iseckane na kockice i preko njih ostatak krema. Od Ozgo tortu ukrasite umućenim šlagom. Tortu ostavite da se dobro ohladi pa je poslužite. Za najnovije recepte kliknite zvons like i subscribe.